ocijeniti 128 uzoraka graševine bio je zadatak stručnjaka okupljenih na ocjenjivanju vina u prostorima Kutjeva DD ususret festivalu graševine. Prema riječima predsjednika ocjenjivačke komisije, to nije bio lak zadatak jer ove godine na ocjenjivanje pristigla su vrlo kvalitetna vina. Možemo reći da se radilo o jednoj dobroj godini, da je graševina opravdala povjerenje ukazano od brojnih proizvođača i da zaslužuje ostati naša najčešća, najbrojnija, najrasprostranjenija sorta ovdje na kontinentu. Graševina je takva sorta koja se odlikuje svojom svježinom, koja ima svoje sortne karakteristike prepoznatljive u velikom broju godina, 2018. je jedna od tih. I ove smo godine što smo kušali upravo su takve graševine, dakle svježe, lijepe i dobili smo, koliko sam ovako na prvi pogled uspio vidjeti, popriličan broj zlatnih medalja. Mislim da su zaslužene. Ovaj drugi dio, veliki dio graševina je bio blizu zlata, znači visokih srebra. Ja mislim da je ovo jedna jako, jako dobra, mogli bi čak reći izvrsna godina, što se vidi i na ovim uzorcima, jako malo ima uzoraka koji nisu nekako harmonični, usklađeni, čak i u ovoj prvoj seriji dosta je zlata bilo, jednostavno mislim da su proizvođači dobro se prilagodili, dobro odlučili, pogotovo sa rokom berbe, znači da usklade taj sladar i kiseline, da ne bude nešto previše alkohola ili možda premalo kiseline, znači vina su poprilično dobre i harmonične. Šampionska titula za mladu graševinu pripala je Boži Metkoviću iz Konavla, Iločki podrumi pobjedili su u kategoriji zrelih graševina, a Kutjevu DD pripala je šampionska titula za slatko vino graševinu Ledena berba iz 2015. godine. Odličan je to uspjeh za Kutjevo DD, jer ova tvrtka prošle godine pobjedila u sve tri kategorije. Kategorije mirnih mladih, mirnih starih i predikatnih vina. Da pače, uvijek su želje nas kao firme, mene kao glavnog enologa, da ponovimo taj uspjeh. Može li se ostatak Hrvatske mjeriti s ovim kutjevačkim podnebljem koja je prijestolnica graševine? Pa sigurno da iz kutjevačkog vinogorja je zaštićeno najviše vrhunske graševine, ako uzmemo kontinent Hrvatske gdje je zapravo i smještena sva graševina. Da li se može mjeriti? Može. Svaka godina je drugačija, svaka godina nosi drugčiju kvalitetu, drugčije uvjete, to vam je svake godine druga utakmica, svi se borimo da dobijemo tu utakmicu, evo mi u zadnje vrijeme to uspijemo. Ove godine u Kutjevu su se ocjenjivali i pjenušci. U svakom slučaju se vidi napredak pjenušavih vina, prije svega zato što su pjenušci od graševine postali sve traženiji, baš zato evo i na ovom ocjenjivanju na festivalu graševine smo uvrstili pjenušava vina, jednostavno ima ih sve više na tržištu, sve više proizvođača se odlučuje za proizvodnju pjenušaca, a samim time kad oni krenu jedan postupak proizvodnje, iskustvo će učiniti svoje, a već se sad to dobro vidi na kvaliteti samih pjenušaca. Možemo vidjeti da smo u početku imali pjenušce koji su jako uznapredovali, to je od ove godine nova kategorija. Bacili su se proizvođači u proizvodnju pjenušaca jer jednostavno tržište traži takvu kategoriju vina i ona je u porastu svake godine, dakle raste iz godine u godinu. Imali smo 6 pjenušaca ocijenili i to pokazuje zaista polivalentnost graševine kao sorte i zaista jako veliku širinu. Iz toga razloga je jako zahvalna za proizvodnju jer od nje možete dobiti odlične pjenušce, vina iz redovite berbe, ali i najbolje predikate. Najbolje ocijenjeni pjenušac proizveo je Ivica Perak iz Kutjeva. Na ocjenjivanju su prisustvovali i budući mladi vinogradari i enolozi. Ovdje smo pod mentorstvom profesorice Andreje Drkule, dakle moje dvoje kolega i ja, poslali smo ovdje na rastakanje vina i pomoć ovdje. Jel bih htio biti sommelier po zanimanju zapravo? Pa vjerojatno ću biti, lijepo mi je to raditi i vidjet ćemo kak život pokaže, tak će biti. Prema glavnim kriterijima uobičajene međunarodne metode ocjenjivanja, maksimalno je moguće dobiti 100 bodova. Svaka metoda senzornog ocjenjivanja podrazumijeva miris, izgled vina, bistroću i okus. Dakle, najmanje bodova se daje recimo na boju i bistroću, nešto više na miris, a najviše na okus vina. Dakle, svaka metoda podrazumijeva upravo takav nekakav odnos i redoslijed u ocjenama. I sva vina koja zasluže više od 85 pozitivnih bodova dobivaju zlatnu medalju,
preko 90 bodova veliku zlatnu medalju, 80 do 84 srebro, 75 do 79 broncu i priznanje itd. 6 uzoraka dobilo je veliko zlato, 51 uzorak zlato, a bilo je 60 srebrnih i 6 brončanih medalja. Čini nam se nekako da Graševina se sve više prepoznaje i da nije više onako svima kao neko gemištaško vino. Pa tako je, Graševina je dugo vremena bila podcijenjena i zaista se o njoj govorilo kao jednoj sorti za masovna vina koja ne može dati kvalitetu, no Graševina već dobrih 15-20 godina govori upravo suprotno i kad se Graševina počela prerađivati po jednoj drugačijoj tehnologiji, brzoj preradi, kontroliranoj fermentaciji, kada su se počeli pojavljivati klonovi Graševine, znači jedna raznolikost unutar populacije, onda je ona pokazala sve svoje vrline, sva svoja lica i zaista ja sam prilično siguran da će ona još dugo vremena ostati na čelu hrvatskog sortimenta. U sklopu ovogodišnjeg festivala Graševine 31. svibnja u Kutjevu će se održati već tradicionalni simpozij o Graševini.